Kaže, majko, evo čitam sad, ne znam jesi ti znala. Kaže, postoji neka magična riječ koju žene izgovaraju, to pričam, kaže, kad muškarac i žena vode ljubav, na primjer, no, muž i žena vode ljubav, prave djecu, i žena izgovori neku magičnu riječ, od koje zavisi hoće li dijete biti muško ili žensko. Znala za to? Kaže majka, nijesam, eto, prvi put to čujem. A kaže majko, kad ste mene pravili, na primjer, jesi rekla ti nešto tati? Kaže, pa jesam. Šta si mu rekla majko? Kaže, rekla sam mu, ne, u mene ostroga ti je.